računali da ćemo se morati boriti i tući za svaki dio naše zemlje, od kuda ćemo krenuti i gdje će biti kraj, to nismo razmišljali. Više od pola nas sigurno je došlo u tu policijsku školu zbog rata. Ono kao klinci. Vojska i policija, akcija u Zenge. Mi vjerujemo svi jedni drugim. Ti su dečki meni dragi, ja ne znam. Ja sam njima pričamo mi često. Pričamo zajedno smo stalno. I ja imam sestru recimo, ne znam, brata nemam, ali ne vjerujem da se može voditi ovakav prijatelj više nego ili brat ili bilo ko više. Jer on meni znači moj život praktično. A on i njemu znači njegov ili ja njemu znači njegov i tako. To je to. To je igra oko života ovdje. Svečano prisežem da ću vjerno i časno izvršavati dužnosti koje se od mene pripadnika Hrvatske narodne garde zahtijevaju i da ću se savjesno i odgovorno pokoravati svim službenim naredbama i zapovjedima. Prisežem da ću i u žrtvu vlastitog života štititi i braniti svoju domovinu Hrvatsku, njen suverenitet, teritorijalnu cjelovitost i sve njene građane. Ima i straha tu i ima svega, ali nastojiš da to sve zaboraviš, nastojiš se pobrini za ljude oko sebe. Pa boriš se na kraju krajeva za sebe, se boriš za svoje okolo, za braću, sestre, za rodbinu, za prijatelje. Imamo samo to prijateljstvo, upustimo u taj rat koji dosta dugo traje, ali ja vjerujem da ćemo mi pobijediti ipak. Ljudi, teško je. Vidimo krvavi ste. A nije moja krv, nego je krv od jednog nesretnog mladog čovjeka koji je dobio, ne znam, kroz pluća ili je dobio uglavnom dok sam ga nosio. Gardista. Gardista. Sve su ti ranjeni bili gardisti koji su tu bili. Sve su to mladi ljudi, 68, 9, 70 godište. Cvet hrvatski, rosa hrvatska, koji će svi izginuti. Ko će dalje voditi onu tu Hrvatsku? Meni je poginut tu prijatelj, baš u kraju, tamo gdje ste slikali. Iskopao sam ga ispod cigle
Ja nisam 2 dana vjerovao da on 2 dana nisam mogu da se dok ja se još uvijek mislim, razmišljam njemu kao živom čovjek, sad se pojavi sve one priče. Kartali smo tu noć, ujutro ga nije bilo, jednostavno nije bilo. To čovjek ne može shvatiti, jednostavno kako nestane, neko nestane. Kopao sam ga svojim rukama, vadio sam ga van, vukao sam ga. I još dan danas sve nas boli koji su ga poznavali, to je užas, mislim. Jako teška stvar. To je ono najteže što se može desiti, da pogine onaj pokraj tebe neko. Bolje voliš neki da ti pominješ, možda onaj pokraj tebe. Vi ste vidjeli sinoć na TV programu kako se triumfalno pali hrvatska zastava u Hrvatskoj Kostajnici i kako se stavlja očigledno njoj suprotna i neprijateljska zastava. Mi, kao civilizirani policajci i civilizirani vojnici, nismo spalili ničiju zastavu. Postavili smo zastavu države Hrvatske na mjesto koje joj pripada. Evo, zastava je postavljena. Zapucat tu se nađemo. To uđe čovjeku u kolne pjesmu vene. Tu se osjećamo normalno. I postajemo nervozni kad se ne puca. Kad se puca onda nam je dobro. Zovem se Ante, rođen sam 16.6.1976. godine u Sisku. Rođen sam u Treborjevu i tu sam u Hrvatskoj vojsci u Sisku. Ne daju mi zato što sam premali, što sam prešmrkav, što sam prebolo, ali ja bih volio ići u Komarevu ili Sunj. To, kako oni kažu da pogineš, ko će odgovarati za to, onda ja njima kažem, kad bi čovjek znao tamo gdje bi poginuo ili stradao, tamo nikad ne bi išao. I živio bi 200 godina. Onda kad su nas sve za malo pobili, ja sa 5 naših smo prošli kroz minsko polje, 3 su stradala, ja i još 1 smo ostali živjeti. Kad sam bio otišao u Vukovar, tam je M48 razvalio rame i 2 puta mi slomio nos. Ova mjesna zajednica je najsložnija, utvrđena je i branit će se do kraja. Ovo ljudstvo što je ostalo, ovdje ima nas dosta, dobro smo i naoružani, nikoga ne napadamo, ne diramo, ali onaj ko nas napadne, mislim da neće dobro proći. Pa bez razlike bila to Jugoslavenska narodna armija i četnici zajedno.
Napad vojske iz svih oružja na Kijevo i Vrliku traje, odjekuju snažne detonacije. 7 brodova okupatorske ratne flote uz podršku avijacijskih i helikopterskih jedinica i dalje ne samo što napadaju naselja Kaštelanskog zaljeva i vitalnih objekata ovoga kraja, aerodrom Split, nego nasumce rigajući vatru, dakle bez odbira cilja, čine ratni zločin što ga osuđuje čitavi civilizirani svijet. U današnjim borbama 4 ljudi je ozlijeđeno. Siščani su i danas bili prisiljeni nastaviti tradiciju života u skloništima. U današnjem neprekidnom 10-satnom bombardiranju Dubrovnika ispaljeno je samo na Stari grad više stotina različitih projektila. Poginulo je 16 osoba, uglavnom civila. Neprijatelj je sa 3 topovska plotuna pogodio i bolnicu na Medarevu. Poslije Vukovara, Vinkovaca, Osijeka, Pakraca, Gospića, Otočca, Šibenika i Zadra, kad su napali Dubrovnik, htjeli su uništiti najznamenitiji znamen hrvatske kulture. Učinili su kulturni zločin pred čitavim svijetom. Napavši Banske dvore, učinili su i politički zločin. Zločin koji će pamtiti pokoljenja i čovječanstvo. The Serbs are celebrating in the street. They have killed all our friends, and we are not guilty. We didn't want the war. We only love people. We don't kill them, and we still don't hate. We still don't hate. Priznajemo povijesno pravo hrvatskog naroda na samostalnu državu. Slobodni narodi Europe i svijeta. Anno Domini 1992. Ovaj šampanjac smo mi, ovako, smijem prosto reći, ukrali. Slavimo noćas, a onda zasučimo rukave i na posao u obnovu i izgradnju Hrvatske. Tijekom operacije Maslenica i poslije operacije Maslenica mi smo uočili ono što su naši nedostaci. Mi smo mogli primijetiti da na terenu ne postoji manevar tih manjih snaga od borbene skupine, odnosno desetine i voda. A razlog tome je nedostatak kvalitetnog profesionalnog dočasničkog kadra. To su ti zapovjednici od narednika do časničkog namjesnika, odnosno zapovjednika desetine i zapovjednika voda. I tada smo pristupili izgradnje tog središta. Najlakše je bilo izgraditi ovo što vidite, tu infrastrukturu, a najteže je bilo unijeti u te hladne zidove duh. Stali! 3! Stali! 4! Stali! 5! Jeste vi vojnici? Jesmo! Jasnije! Jesmo! Još 5 komada! Točno!
se ne želimo takmičiti sa drugim vojskama svijeta. Jednostavno, a isto tako nismo ni impresionirani sa drugima. Ono što radimo ovdje, ponavljam, to je ono iskustvo Domovinskog rata, a kao što je i poznato, jedna vojska najbrže i najbolje se uči u ratu. Dobro, ajmo stajati. Kakvo je stanje u Jasenovcu? Naše postrojbe, odnosno redarstvene snage Ministarstva unutarnjih poslova kontroliraju to područje. Srpske terorističke skupine su se izvukle jednim dijelom su uklonjene sa tog područja i mi smo uspostavili kontrolu. Evo smo uklonili sa autoceste u blizini Rajića i mogu vam kazati da je ta cesta sada također slobodna i pod kontrolom redarstvenih snaga Ministarstva unutarnjih poslova. Bit svega specijalca je bit obitelj. Znači da može biti ne samo muž, znači može biti čovjek, može biti specijalac kao specijalac, može biti sportaš. I smatram da svaki specijalac mora znati, znači jedan ili dva jezika, znači stvarno ih znati. Isto tako znači biti dobar sportaš kao pojava, kao osoba, jer smatram da specijalac 70% čini kao pojava. Isto tako jedan običan ples, smatram da je to bit specijalac, znači da može biti čak u jednom disku. Počeši od samoga rokera do nekih valcera, nije bitno sad beč ili bilo koji drugih, folk i svega ostalog, znači da može biti u biti ono što svaki čovjek želi biti. To je specijalac. Znači da se ne može znati da li je specijalac samo kao specijalac, kao što smatra specijalca mašina, već da je specijalac i vjerujem u te specijalce prvenstveno da su ljudi sa najvećom voljom i željom za životom i najviše osjećaja, jer ovo što mi radimo treba biti ljubav. Hrvatski građanima srpske nacionalnosti s okupiranih područja Knina, Gračaca, Lapca, Slunja, Gline, Dvora i Petrinje. Budući da su propali svi dosadašnji pokušaji, pa i jučerašnji pregovori u Ženevi i hrvatskih vlasti i međunarodne zajednice za mirnu reintegraciju hrvatskih okupiranih krajeva. Budući da začetnici pobune u Hrvatskoj, Martić i drugi, umjesto da se odazovu pozivu za mirnu reintegraciju, nastavljaju rat protiv Hrvatske države i zajedno sa kolovođama pobune u Bosni, Karadžićem i drugima, kuju nove osvajačke planove za zajedničko osvajanje zaštićene zone Bihać, što Hrvatska ne može dopustiti.
Gospodine generale, dobro došli. I ja nemam više riječi, šta bih rekao, ja sam najsretniji u životu. Da smo zašli u našu Petrinju, zaćemo u sve naše, u sva naša mjesta. Da kažem, bilo je, ko što samo ime kaže, bilo je to oluja. Oni to završi. Oni jesu sve brat, jesu prijatelji, ali nisu oni svinci. Oni to znaju. Dakle, jednostavno, pogledaj šta je on sada prošao, prljav je to, ima svoj ponos. Ima svoj ponos što je pobjedio.